to je to. Idemo se spremiti u 3 sekunde. Svaki od njih prikaz svoga svijeta. Jer to nije istina, jer to je sadržano u činjenici da je film veliki medij, velika umjetnost pojedinačnosti. Film je uvijek se odnosi na nešto pojedinačno. U svakome filmu svaka stvar, svaki lik, svaki glumac je samo pojedinačan. Samo u tom filmu i nigdje više. Neprestano mi je citirala C. Wright Millsa i tvrdila, s obzirom na bračne traume i nedavnu rastavu, da još uvijek nije predisponiran. Kišilo je kad sam ujutro zaspao u hotelskoj sobi sa 7 svijeća. Zanimljivo je da kao katolik nisam imao vjerskih problema. Na rastavku mi je ostavila pola boce bahamskog ruma, par progresivnih časopisa starih nekoliko mjeseci, zatim stanka. Iz jukeboxa dopire kroz oblake dima šarmantni Shadow of Your Smile. Svi se klimaju, lijevo pa desno, pa lijevo. A pitanje se ponovo postavlja. Ko su Monkisi? Geniji ili samo vješti imitatori? Eto, kad smo to zapamtili, možemo sad doma. Čekaj, još jednu pjesmu i onda doma! Vrlo uzbudljiv dan u životu jedne studentice montaže. Na kraju mi je više manje 80% dana otišlo na predavanja, od kojeg nisam baš previše naučila, ako ćemo iskreno. Sada mi je došao prijatelj sa Cresa i zajedno s njim i s još jednim friendom sad je na advent. Mislim da neću uzimati kameru sa sobom zato što mi je slaba kamera i na aparatu. I zato što želim uživati sa friendovima, a i zato što ću ići na advent, sigurna sam. Tipa dogovorila sam se da idem sutra sa Silvijom, pa bi onda mogla snimat. Znači, problem je što ja ne jedem meso, a što jako puno ljudi, odnosno 90% hrane na adventu su kobase i hot dogovi. I problem je meni sad naći što ćemo jesti. Ajmo ovako, stavi da je cijeli vlog crno-bijeli i da je po tom crno-bijeli svijet bez. Adventa aparatima! Moje ime je Davorin Bogović, a ovo sve oko mene to je crno-bijeli svijet. Crno-bijeli svijet, crno-bijeli svijet, crno-bijeli svijet, crno-bijeli svijet, crno-bijeli svijet, crno-bijeli svijet. Crno-bijeli televizor, rijetki noćni tramvaj, moja bijela djevojka, uvozni ekskluzivni program. Mama, tata, pas i kravata. Oh.